Dobro jutro. Danas radimo jedno od najpoznatijih francuskih jela, idealno za svečane prilike. Filet Wellington. Za to nam je potrebno biftek, luk, teleća jetrica, jaja, maslac, slatko vrhnje, senf, ekstra djevičansko maslinovo ulje, konjak, svježa kobasica, kuhana šunka, sjeckani peršin, šampinjoni i lisnato tijesto. Prije svega, biftek smo očistili od kožica i žilica, popržimo ga na ugrijanom maslinovom ulju sa svih strana. Nakon poprilici 8 minuta prženja izvadimo ga na stranu da se ohladi. U čistu ugrijanu tavu stavimo maslac, dodamo sjeckani luk, malo posolimo i na laganoj vatri pržimo dok luk malo ne omekša. Šampinjone smo sitno nasjeckali, dodamo ih na luk. Također dodamo sjeckani peršin. Sve zajedno izmiješamo. I na laganoj vatri pirjamo dok ne ispari tekućina koju šampinjoni puste. I gotove gljive odložimo na stranu da se ohlade. U međuvremenu lisnato tijesto razvaljali smo na jedan veći i manji pravokutnik. Kuhanu šunku i kobasice smo nasjeckali, a teleća jetrica smo usitnili u sjekaču. Sada, u smjesu sa šampinjonima, dodamo šunku, kobasicu, teleća jetrica, malo konjaka. Sve zajedno dobro izmiješamo. I možemo slagati filet Wellington. Prvo, na manji dio tijesta napravimo posteljicu veličine bifteka. Zatim, na nju položimo ohlađeni biftek. Premažemo ga senfom. Obložimo ga ostatkom smjese. Podrazumijeva se da smo meso i nadjev tijekom pripreme dobro posolili, a sada ga još po želji malo i popapimo. Sada rubove tijesta premažemo vodom. Zatim drugom polovicom tijesta prekrijemo meso. Utisnemo krajeve. Kotačićem odrežemo po prilici 2 cm od mesa. Maknemo višak tijesta. Rubove još utisnemo vilicom. Na vrhu tijesta urežemo jedan križić kako bi tokom pečenja mogla izlaziti para. I još sve zajedno premažemo mješavinom slatkog vrhnja i žutanjaka. Ovako pripremljen filet Wellington stavljamo peći u pećnicu zagrijenu na 220 stupnjeva. I ovisno o željenoj jačini pečenosti mesa, za 20 do 30 minuta meso je gotovo. Uz njega preporučam čašu crnoga vina Cuvée Barrique. I to je to. Dobar tek!